Nakon priče o razdruživanju i nakon formiranja komisije koja bi se time bavila, vlasti RS-a na čelu s Miloradom Dodikom imaju još jednu bahatu ideju. Promijeniti ime Srebrenice. Na to su reagovali iz Udruženja žrtava i svjedoka genocida i Udruženja Pokret majki enklava Srebrenica i Žepa. Kazali su kako negatorima genocida očito ne nedostaje fašističkih ideja, čak i ta da mijenjaju imena mjesta gdje su izvršili teška kršenja međunarodnog humanitarnog prava. Poručili su i da, kao što su do sad sproveli niz aktivnosti, imaju u planu još jednu, a to je da se zabrani kandidovanje na izborima licima koja negiraju genocid i druge zločine. Što se tiče imena Srebrenica, to je stari grad bosansko-hercegovački i on će takav i ostati bez obzira na sve pokušaje. Mislim, zaista to pomalo i više nije ni smiješno, pomalo je to šizofrenija koja dolazi iz entiteta RS i jednostavno ne znam što je kakva. Mi smo i napisali fakat da mogu i Prijedor nazvati po imenu ratnog zločinca i Banja Luku i Sarajevo i tako dalje, neka podijele sve to po ima ih dovoljno da mogu maltene svaki grad u RS-u imenovati po ratnom zločincu. Međutim, ništa to neće promijeniti činjenicu utvrđene. A što se tiče samog, kako Dodik najavljuje razdruživanja i cijelog konteksta priče koja traje već više od 10 godina, i mislim da je konačno vrijeme da bosansko-hercegovačka javnost, ali prije mislim da je javnost spremna, ali prije svega politička, ali i akademska, mora pokrenuti inicijativu vrlo jasnu prema međunarodnoj zajednici koja na neki način garant opstanka entiteta, kako bi taj karcinom se uklonio iz bića Bosne i Hercegovine.